Nada umire posljednja, evo ga, ovo je naš prijevoz nećemo do kraja ići, ali 50 km neki grad, ajde ulazi unutra. Prešli smo kirgistansku granicu i evo, sreli smo gospodu koja nas je pozvala da dođemo nešto popiti, vjerojatno konjsko mlijeko. To je milk, kumus, konjsko mlijeko. Toliko su dobri da će nam i mlijeka sipa da imamo za put. Evo, svaka čast ljudima koji smo stali na cesti, znači natočili su nam litru mlijeka, sve za besplatno. Tako da, svaka čast, spasiba, rahmet. Ovo iza mene su prve kuće koje vidimo nakon granice i pričekat ćemo sad ovdje još nekih 2 sata dok se granica ne zatvori, da vidimo hoće li uspjeti još netko preći ili ne da nas pokupi. Ako nitko ne pređe, plan nam je kucat ljudima na vrata ovdje i pitati da li možemo prespavati kod njih. I onda sutra ujutro kad se ponovo granica otvori, stati na cestu i čekati, jer jednostavno 110 km da sam u ne znam kakvoj formi, a nisam u formi nikakvoj, ne bi uspio doći, tako da ništa, osuđeni smo sada na to da netko prođe. Evo, samo se nadam da će nas susjedi Kirgistanci primiti kod sebe doma, da ne moramo spavati na ovoj livadi sa konjima, jer ćemo se smrznuti preko noći, jer ove planine, od njih je toliko hladno da stvarno bi se smrznuli. Roman nam odmara sljedećih 3 sata, dok ne bude naišlo neko prijevozno sredstvo, a ako ne naiđe, mi trebamo ići tamo desno, ako ne naiđe, onda ćemo skrenuti ovdje lijevo. I evo, tu ima nekih 20 kuća cca. I ništa, budemo kucali na vrata i prespavat ćemo kod nekoga. Ako nas ne ugoste, ništa, spavat ćemo im ispred kuće. Tako da će nas morati ugostiti, htjeli to ili ne. Evo, prošlo je 6 sati. Granica se zatvorila. Pa ćemo sad lagano krenuti pješke tu iza po selu, da vidimo gdje možemo spavati. Ovaj mali nas možda odbaci negdje. Idemo spati, a? Da, sve nas kuži. Klinci su otišli doma i dofurali su vam nešto da malo prigrizemo. Prvo ćemo spavati kod njih. Budemo vidjeli. Pitat ćemo im starce. Nada umire posljednja, evo ga, ovo je naš prijevoz nećemo do kraja ići, ali 50 km neki grad, ajde ulazi unutra. Stali smo se malo odmoriti i žele se slikati s nama, pa ćemo se onda i slikati s njima.
I krećemo dalje. Konj je i dalje tu. Već me pola sata pokušava vidjeti nekom krugu. Nema blage veze šta je to. Pustimo te, paži. Nema više, sad je uzeo. Ne bih, hvala. Bitno da mi pola sata nagovara da probam. Jel dobro? Dobro. Nemam pojma šta je to, ali cijelo vrijeme se smijem, tako da... Potrošio je samo vrh priče. Ostavljamo konja, a mi nastavljamo dalje. Napuštamo naše prijatelje i idemo prema Karakolu, a oni su nas odbacili do Korumda. Romano. Kristijan. Samat. Bakir. Evo ga, stigli smo u Karakol nakon cijelog dana vožnje iz Satija. Ukupni trošak, to se moramo pohvaliti, koliko nas je koštalo da dođemo iz Satija, je bilo koliko? 4 eura? 3 eura, evo ga, 3,5 eura je bilo negdje. Tako da a prošli smo ukupnih koliko kilometara, Romano? 120 je 450 km za 3,5 eura i izmijenili smo nekoliko kamiona, autiju i evo ga, uspjeli smo doći. Sad idemo u neki lokalni kirgistanski restoran probat neki specijalitet, pa ćemo se javiti povratno. Kiša pada, trava raste, a mi idemo prema Altin Arašanu, 15 km ponovo pješice. No.
4,5 sata poslije. Prošli smo 12 km. I evo, dolje se nalazi naše selo i hot springsi u koje se sad idemo okupati. Nakon 5 sati trekinga po planinama iznad Karakola napokon smo stigli do ovog vrelog prirodnog džakuzija. Toliko nam je dobro da uopće ne želimo izaći odavdje. Tim više što vani puše užasno hladan vjetar. Jedino što nam fali je samo jedna hladna piva. Sjedili smo normalno u restoranu i jedna obitelj nas je pozvala da dođemo i da s njima podijelimo klopu. Evo, Kirgistanci su baš zakon. Kazak, znači pola ih je Kazastanaca, pola Kirgistanaca. Stigli smo u jedan grad koji se zove, kako se zove, Romano? Barskon. Barskon. On nam je na putu prema Biškeku, glavnom gradu Kirgistana. I ovdje postoji koliko smještaja, Romano? Jedan smještaj. Nadam se da ćemo ga uspjeti. Sad trebamo pronaći. Trebamo ga pronaći. A mislim, nije veliko selo. 500 metara prema gore i 500 metara prema dolje, 1 kilometar u totalu. Ali ima ovih par uličica, lijevo, desno, pa sad moramo vidjeti di ćemo ga pronaći. Onda ćemo se smjestiti. Imamo interneta i malo ćemo vidjeti šta ima zanimljivo u okrugu ovdje. Evo, našli smo nekoga lika, otišao u dućan pitat gdje se nalazi smještaj, jer sam prošli malo tu gore, dolje, lijevo, desno, nismo ga uspjeli naći, pa tražimo pomoć mještana. English. Speak English, yeah. Thank you very much. Okay, no problem. Romano priča na telefon i pokušava saznati gdje je hotel. Valjda je nešto saznao, sad ćemo vidjeti. Ishin. Ishin se zove. Okay, thank you. Bye bye. Šta si saznao? Manje više ništa. Da trebamo ići ravno, pa ćemo skrenuti lijevo. A jesi rekao u smjeru Karakola ili? Imam papirić koji ću pokazati ljudima na cesti i neko će nas već usmjeriti. Kako se zove? Ishin? Ishin. Dobro, valjda ćemo naći. Mislim, jedan jedini je. Opa. Skoro se auto zabio u nas. Evo, nakon 10 minuta hodanja, mislim da smo uspjeli naći smještaj. Nadam se da to smještaj, tu ima jedno 10 djece. Neka pozove Čaču pa da vidimo. Ali vjerojatno je to. Mislim da postoji ništa drugo. Nema nikakvog natpisa. I to je zapravo homestay, a ne hotel. Malo će doći od nekog starijih da vidimo. Evo ga. Nije još ovdje. Znači poslije. Fulali smo.
Otkuda? Horvatija. Horvatija. Horvat. Tija. Dva smještaja ima u gradu, ovaj tu je nažalost pun i sada ću vam objasniti kako da stignemo do drugoga. On je udaljen nekih 5 minuta odavdje. Evo ga, i ovo mjesto je puno, tako da spustit ćemo se na glavnu cestu i uzeti maršrutku. Maršrutka je kombi koji će nas voziti u drugo selo. Tako da, ništa. Idemo u drugo selo. Taman kad smo jučer krenuli prema glavnoj cesti, da bi našli maršrutku, to je prijevoz za drugog selo, zaustavio nas je čovjek i rekao da dođemo spavat kod njega doma. Tako da, evo, već smo proveli ipak u Barskolu i evo, pokazat ću vam unutrašnjost kuće i gdje smo točno spavali. Romano ovdje doručkuje sa svojom novom obitelji. A ova cijela soba je bila isključivo samo za nas. Mogu vam reći da sam se jako dobro naspavao i odličan je bio doručak. Tako da sad, nakon što popijemo još koji čaj, nastavljamo naš put prema drugom selu. Opraštamo se od naše obitelji iz Barskola i sad krećemo nazad za drugo selo, to jest idemo malo odmoriti prema jezeru. Ali još uvijek sam zapravo pod dojmom kako su nam se neke stvari posložile. Mislim, došli smo u selo, tražili smo smještaj, nismo ga uspjeli naći, krenuli smo tražiti transport za drugi grad i onda nam je čovjek nasred ceste stao i rekao hoćete spavati kod nas, naravno na kirgistanskom, a uspjeli smo se sporazumjeti jer spat je spat, tako da otišli smo spat kod te obitelji. Stvarno jedno lijepo iskustvo. U selu gdje nema smještaja i gdje nema zapravo turista, čovjek nas je pozvao u svoju kuću i još nas je nahranio, dao nam je i večeru i pitao nas je kad ćemo se ujutro ustati, da nam napravi i doručak. Tako da je stvarno jedno lijepo iskustvo, baš mi je drago da smo to doživjeli i sad nastavljamo naš put dalje. I stigli smo par kilometara poslije onog sela, neki 10-ak, došli smo do drugog najvećeg alpskog jezera na svijetu i tu ćemo sad provesti pola dana uživajući, malo kupajući se i onda nastavljamo dalje. Ovo više izgleda kao more nego kao jezero. Nismo više mogli biti na jezeru, vrlo brzo nam je dosadilo ležati na plaži i ne raditi ništa, tako da smo neplanirano došli u ovaj Saska kanjon i sad ćemo malo pješačiti do gore da vidimo zašto se ovaj kanjon zove kanjon iz bajke, odnosno Fairy Tale Canyon. I ovo su putevi do kanjona, jako oprezno jer je jako strmo. Ovako to izgleda s malo većeg vrha. Evo, obišli smo sve od ovog Fairy Tale kanjona i zaista mi nije jasno zašto se zove Fairy Tale. Pročitat ću kasnije na Wikipediji pa ću biti pametniji. Nakon kanjona autostop nas je doveo do ovog malog simpatičnog gradića, odnosno sela koji se zove Kajisai. Ovaj grad je poseban po tome što se ovdje nalazi nalazište urana i sa svakom kišom taj radioaktivni materijal se slijeva u Issyk alpsko jezero
I koliko vidim ovom lokalnom stanovništvu koje se nalazi na ovoj plaži to uopće ne smeta. A mi ćemo, mi ćemo ostati još malo ovdje se ozračiti i onda pićemo dalje. Nakon radijacije nastavljamo naš put dalje. Uzeli smo maršrutku koja nas je iskrcala na glavnoj cesti i sad 15 km pješačimo do Kiziltua. Kiziltu je selo koje se nalazi pored Slavnog jezera, koje je slično kao i Mrtvo more. Legneš i plutaš. Tako da nadam se da ćemo do kasnijih poslijepodnevnih sati biti tamo i da ćemo uspjeti naći neku jurtu u kojoj ćemo prespavati. Sutra ćemo malo plutati i onda nastavljamo naš put dalje. Napokon smo stigli na Slavno jezero nakon 5,5 sati hodanja. Uspjeli smo naći zadnju jurtu, to vam je ovo. Večeras tu spavamo, a sada ćemo otići iza na Slavno jezero, baciti se malo unutra i vidjeti kako je pluta. Provjerili smo, jezero je slano, ali je iznimno hladno, tako da... Putaš, znači putaš, uopće ne moraš, prejako, ne moraš se uopće održavati, gledamo, pre cool, samo je hladno jako. Isto se što je slano, Stigli smo u Balički, ovdje ćemo sada doručkovati i onda nastavljamo dalje u Kočkor. Probat ćemo doći do jednog prekrasnog jezera do kojeg je jako teško doći. Valjda ćemo uspjeti, prijevoza nema pa ćemo se morati osloniti na stopiranje. Nakon što pojedemo ovaj doručak u ovom restaću, gospođa nam je skuhala jaja. Imamo 2 kuhana jaja i super pecivo. Čim pojedemo, idemo dalje. Uspjeli smo doći do Korčara sa maršrutkom i sad smo našli neki prijevoz za 250 somova. Som je inače njihova valuta, 250, to je 25 kuna za 70 km i od tamo ćemo najvjerojatnije do Somkol jezera morati pješačiti 15 km, ne postoji javni prijevoz, 4x4 džipom se jedno može ići. Ako neko naleti stopirat ćemo, ako ne, idemo pješke. Nažalost, nismo se uspjeli popesti do Somkola. Došli smo do grada koji je 15 km udaljen od njega, ali jednostavno toliko je jako padala kiša i toliko je bilo hladno, ni 4x4 ne bi prošao tom cestom, a vjerojatno ne bi uspjeli ni sa konjima. Tako da nažalost nećemo se popesti gore i to jezero je na preko 3000 metara nadmorske visine, tako da jednostavno to nije imalo smisla. I sad smo neplanirano zapravo završili u nekom gradu koji mi ne znam iskreno kako se zove. Udaljen je 300 i nešto kilometara od Biškeka. Tu ćemo sad pojesti i nastavit ćemo u Biškek koji je glavni grad Kirgistana. Na putu prema Biškeku stali smo usred ničega gdje lokalni ljudi žive u jurtama i prodaju konjsko mlijeko, tako da smo kupili 2 litre za
2,10 €. I sad nastavljamo put dalje prema Biškeku. Nakon cijelog dana drndanja napokon smo stigli u glavni grad Kirgistana koji se zove Biškek. Nalazimo se na Oš bazaru koji je najveći bazar u Kirgistanu i sad ćemo ići malo u shopping, pojesti nešto i u 2 sata nastavljamo naš put prema Kazahstanu jer nema se ništa posebno za vidjeti u Biškeku, tako da ne želimo gubiti vrijeme. برای حافظ سعدی شیراز نمدت تاجکان آغوش خود با Nakon što smo prešli kirgistansko-kazahstansku granicu, prošli smo gradove Taraz i Šimkent. U njima smo malo stali, razgledali smo i nakon toga smo nastavili put prema Turkistanu i došli smo ovdje. Ovo je Turkistan, jedan od najsvetijih gradova u Kazahstanu koji godišnje posjeti hrpa hodočasnika. A razlog njihovog dolaska je ovaj prekrasan mauzolej ispred mene. Nalazimo se na autobusnom kolodvoru u Turkistanu. Da, na autobusnom kolodvoru pokušali smo ići sa vlakom, no nažalost na vlaku više nije bilo mjesta. I sada 1400 km moramo preći sa ovim busom. Vožnja nam traje ukupnih 26 sati. Da, dobro ste čuli, 26 sati s ovim busom do glavnog grada Kazahstana. Sretno nam bilo. Bus nema klimu, ovo tu gore ne radi, nego ćemo morati se zadovoljiti s ovim šiberom kroz koji će puhati hladan zrak kad krene. I nadam se da će krenuti uskoro jer smo već pola sata unutra i nikako da krene. 5,5 sati je prošlo, mali pit stop za klopu i još 21,5 sati i u Astani smo. Prošlo je 16 sati vožnje, nemojte ni pitati kako smo uopće uspjeli preživjeti to i još nas čeka 10 sati. 28 sati vožnje iz Turkistana do Astane, ne 26 nego 28, 2 sata duže nego što smo trebali smo se vozili. Stigli smo napokon u Astanu i sad smo tu evo na autobusnoj stanici i idemo prema našem hotelu.